Koga? Kakve ponude imamo ovaj tjeran? Skijanje u BiH za dvije osobe. Požurite svi u hotel Rostovo i uživajte 4 dana s doručkom, besplatnim korištenjem saune, wellnessa i džakuzija. Gastro užitak za dvije osobe u kineskom restoranu Kunlun ili indijskom restoranu Maharadža u Zagrebu ili u meksičkom Santa Maria u Vodicama. Saznajte više na crnojaje.hr.